ilm ili ilum u Kur'anu i islamu znači neporecivo božansko znanje. Ali budući da Bog ima povjerenja u čovjeka, ilm isto tako označava i čovjekovo znanje i spoznanje koje svoje izvorište ima u Božijem znanju. Rezultanta kuranskog ilma u krajnjem glasi: Božije znanje pritiče nam kako sa stranica božanskih poslanica, objava i knjiga, jednako tako iz mnogolikih knjiga prirode. Čovjek je pozvan da se natkuči nad sve te stranice. Neprekidna je zadaća čovjekova kroz vrijeme da to uzvišeno i plemenito božansko znanje postane dijelom i čovjekova znanje. Čovjek tim znanjem postaje saučesnik s Bogom u činjenju i postizanju dobra, jer ilm oplemenjuje i uzvisuje čovjeka, daruje ga dostojanstvom. Na ovom mjestu, iz ovog susreta božanskog ilma i čovjekova ilma, treba tražiti utemeljenje i nastanak ljudi znanja u islamu, znalaca islama ili uleme. Poštovani gledatelji i slušatelji radija televizije Bir, Esselamu alejkum u novom izdanju emisije Pod nebom vedre vjere, Islam i Evropa u iskustvu Bosne. Ovim posebnim esejom našeg velikog i uvaženog profesora doktora Enesa Karića započinjemo naše današnje druženje. Sa nama i danas akademik profesor doktor Enes Karić, koji nam dolazi sa Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Esselamu alejkum i dobro nam došli. Alejkum selam, dobar dan, dobro večer. Dobro vas zatekao u ovom lijepom studiju. Kažemo alim, znalac, i tako vas i doživljavamo i tako vas vidimo. Cijeli svoj život nekako ste vezani za ovaj put, za ovaj božanski zov da se uči, da se proniče, da se traži, da se napreduje. Pa evo ovaj citat koji ste pročitali na početku. Zapravo to je i bila moja potraga kroz sufijske tekstove o tome šta je ilm. Ilm, ta velika riječ o kojoj je velika riječ u islamskoj kulturi, u islamskoj civilizaciji, u islamskim društvima. O njoj je Franz Rosenthal napisao jednu knjigu. Triumfalno znanje, ta je knjiga prevedena i na bosanski. Franz Rosenthal je ustanovio sljedeće, da je 1% vokabulara Kur'ana odnosi se na znanje, na ilm. 1%, a on kaže za jednu knjigu koja ima negdje 80.000 riječi, to je impozantan broj posvećen znanju. Impozantan broj. I on raspravlja šta je ilm. Zapravo uzima glavna uporišta svoje rasprave uzima iz islamskih klasičnih dijela. Recimo, tu ćemo naći podsjećanja da je ilm od tri arapska harfa ili tri slova. Ain, lam, mim. Ali kad izvršimo permutaciju ta tri slova, ain, lam, mim, recimo u ain, mim, lam, onda imamo amel ili djelovanje prema znanju. To arapski omogućuje. Djelovanje prema znanju. Ovamo je ilum, ovamo amel. Ali imamo i daljne permutacije. Recimo leme'a, što znači biti sjajan, biti osvjetljen svjetlošću nekom. Najčešće sunčevom ili u simboličkom smislu božanskom svjetlošću. Tako da je znanje ujedno i svjetlost, prosvjetljenje. Odatle mi imamo i ove sekularne, tako rekući, izvedenice o prosvjetiteljstvu i tako dalje. Sve to dobro imati u vidu. Dakle, doista, upravo je Franz Rosenthal, veliki profesor na Yale univerzitetu, umro je prije nekih 20 godina, kad je govorio da ono što karakterizira klasični islam,
ako hoćemo ključnu riječ u tom periodu naći, on tvrdi da to nije iman ili vjerovanje, nego da je to znanje, ilm. I on se začudio nad jednom alinejom Kur'ana, jednim retkom Kur'ana, gdje se kaže čovjeku, svakom čovjeku, ne samo muslimanu, svakom čovjeku. Fa'alem ennehu la ilaha illallah. Znaj, o čovječe, da je Bog jedan. Naime, sada znanje, božansko znanje i onda svijet. Mi se uvijek kao ljudi pojavljujemo u svijetu. Kako kaže jedan pjesnik, gdje god da dođem, zateknem vedro nebo iznad svoje glave. E sada, znanje nam je znanje i o Bogu, da nas podsjeti i orijentira na Božije znakove u svijetu, ali i na ljudske znakove, čovjekove znakove. Njihovo odgonetanje. Njihovo odgonetanje, jeli? Kako kaže Anne-Marie Schimmel u jednom svome dijelu, deciphering of God's signs, dešifriranje Božijih znakova. To je praktički ponekma i zadaća Islama, da, odnosno znanja, svake religije. Bez praktički. Znanja nema toga. Nemoguće je to bez znanja, posebno bez onoga znanja koje je dobrobitno. Dobrobitno znanje. Znanje koje donosi dobrobit. Ja ne bih ovdje kazao korist. Korist može biti i riječ sa različitom onom ružnom konotacijom u smislu korist da se ima 2000 dolara ili 20.000 dolara, nego govorimo o dobrobiti, o neštetnosti znanja, da znanje bude, dakle, dobrobitno za čovjeka, za čovječanstvo i tako. I da je znanje povezano sa mudrošću i sa etikom. Da, to je sada daljni korak koji je napravio, dakle, taj korak je napravio Gazali u svome dijelu Ihya ul-Umiddin, kad on govori o sljedećem, da ima znanje ili ilm i ima hikma ili mudrost. Šta dakle stoji u neku ruku kao svrha ilma ili svrha znanja? Šta je to? Mi danas imamo, naravno, i razbijanje atoma i imamo traganje za DNK i raspravljanje o DNK, raskrivanje i tako dalje, svega toga. To je naravno nešto što se ne može zabraniti, znate. To jedino čovjek može imati svoju samokontrolu, a koja dolazi iz morala ili, rekao bi, šire etike, iz etike, da čovjek sam sebi kaže gdje treba stati, gdje treba stati. To je sada ono insistiranje, je li to Šihiku Izucu u svojim dijelima o Kur'anu govori. To je u ostalom i Zamahšeri govorio. On je umro 1144. po Isa el Mesihu ili Isusu Kristu. Veliki perzijski komentator Kur'ana. Govorio je dakle o sintaksičkim strukturama Kur'ana. I onda tu dolazi do izražaja sabur. Recimo sabr. Imamo ilm, hikma, sabr. Iman, imate pletoru tih ključnih riječi Kur'ana. I kad se protumači Kur'an na hermeneutički način, to dolazi do izražaja. Ali znanje je vrhunsko. To ima čovjek. To ima čovjek. I on ima ono što su govorili klasični islamski filozofi, recimo Ibn Rušd pa Ihvanu Safa prije. Čovjek ima lukavstvo uma. Ruđhanul ukul. Lukavstvo uma. Naime, čovjek zna da štap koji je uronjen u vodu izgleda za njegove oči slomljen. U vodi slomljen. Štap izvan vode je prav. E to se može spoznati samo takozvanim lukavstvom uma. Govore evropski filozofi kasnije o lukavstvu uma. Tako je. Profesor Kariću, to kod Hegela, recimo. Da. Kako je ovdašnji čovjek, naš Bošnjak, odgovorio na Božji zov da se uči prije svega drugog? Ja sam davno imao sreću, doista, da zahvaljujući svojim profesorima, poznatim profesorima na Islamskom teološkom fakultetu, naime poznatim po tome što su nam nudili nagovor, rekao bi svaki dan, da čitamo knjige. Ja sam se susreo sa jednom knjigom od Hazima Šabanovića. Dakle,
književnost bosansko-hercegovačka i muslimana na orientalnim jezicima. I tamo sam davno, ja bih rekao, ima nekih 45 godina, uočio sam da preko 280 pisaca ima autora iz Bosne i Hercegovine koji su pisali na perzijskom, arapskom i turskom i dali svoj doprinos. A zapravo su išli kroz ovu kapiju ilma ili znanja o kojem ste vi evo pročitali jedan pasaž iz jednog mog eseja o kojem i govorimo ovdje. On tamo izlaže likove, ja bih rekao, poznate ličnosti. Hazim Šabanović, dakle, izlaže likove bošnjačke ili, kako se to sad kaže, odnosno bosansko-hercegovačko-muslimanske autore s područja tumačenja Kur'ana, gramatike, stilistike, semantike, geografije, astronomije. Tu je, naravno, više pjesništvo itekako prisutno, misticizam, botanika. Ta jedna njegova enciklopedija, dragocjeno ju je imati, dragocjeno ju je, ako se negdje nađe u antikvarnici, kupiti. Jeste nešto što je na mene djelovalo, kako da kažem, impresionirajući. Dolazimo do godine, recimo, 1615. Imamo Hasana Kafiju Pruščaka. On umire 1615. godine. U kojim područjima se on ilma ili iluma, kako se narodski kaže ovdje kod nas, ostvari? Hasan Kafi se ostvario kao komentator Kur'ana, potom se ostvario i kao onaj koji poznaje šta je nauka o pjesništvu. Ostvario se kao logičar. Rahmetli profesor Amir Ljubović je opisao njegove logičke traktate. To je impozantno. Potom se ostvario kao čovjek koji poznaje političku filozofiju. On piše knjigu Temelji mudrosti u uređenju svijeta. Temelji mudrosti u uređenju svijeta. Dakle, odakle ta mudrost opet? Govorili smo malo prije o hikmi i mudrosti. Pa ta mudrost dolazi iz znanja i biva onda mudrošću još oblikovano to znanje, unaprijeđeno. Ljudi znanjem uređuju neko društvo i moralom, naravno, i tako dalje. Još su mnoge oblasti gdje se ostvario Hasan Kafi Pruščak. Da podsjetim, ovo njegovo djelo Usulul Hikem, Finizamil Alem, ono je prevedeno na francuski, na njemački i na mađarski. U najnovije vrijeme naš profesor sa islamskog fakulteta, sa Fakulteta islamskih nauka, Asim Zupčević, preveo je to djelo i na engleski jezik. Pazite, a ovi prijevodi na francuskom, njemačkom i mađarskom su davno urađeni. To je nešto što je pokazatelj da su upravo znanjem stupili ovi alimi iz Bosne ili znalci, učeni ljudi. I izašli na jednu globalnu scenu. Na jednu globalnu scenu. Nije ona naravno jedini. Ja ovdje podsjećam opet na to 16. stoljeće koje je jako plodno, ono prelazi malo i u 17. stoljeće, smo imamo Abdullaha Bošnjaka. Profesor dr. Rešid Hafzović je preveo njegovo djelo o Fususul Hikemu, komentare praktički o Ibn Arabija u ovom djelu, Dragulji mudrosti, Fususul Hikem. To su četiri ogromna toma. Abdullah Bošnjak je, kako da kažem, vrh, rekao bi, islamske mistike. Ali time ujedno i mistike uopće. Jer mi preko čitanja Abdullaha Bošnjaka, njegovih komentara Ibn Arabija, mi čitamo vrlo lako kasnije i majstora Eckharta i kršćanske mistike, bilo da su pravoslavne provenijencije, recimo isihasti, ili da su katoličke, protestantske provenijencije i drugih provenijencija, ili da su zapravo kabalisti iz
mističkih tradicija judaizma. I to je, kako da kažem, danas nama, rekao bi, potrebno iznova znati, iznova čitati, ali današnjim metodama istraživanja i današnjim nasljeđima znanja ta djela. Jer na koji se način, naime, ako mogu ja uzeti sebi za pravo da kažem kako se tradicija oživljava. Tradiciju jednu, intelektualnu pogotovo tradiciju, religijsku tradiciju, mi je ne možemo oživljavati tako što ćemo je okljaštravati, što ćemo izbacivati iz nje neke, dakle, po nas nepočudne danas sadržaje i tako dalje. Nego čitanjem tradicije mi danas oživljavamo tradiciju. Čitanjem tradicije koja nas oslovljava svojom veličinom iz prošlosti, čitanjem te tradicije u našem vremenu, pa i kritički naravno, i zauzimajući stav spram ili stavove spram te tradicije, a u kontekstu novih potreba, novih spoznanja, je, sigurno je da danas čovjek iz astronomije mnogo više zna nego prije, da zna iz medicine danas mnogo više nego prije. Pitanje je naravno i ovo, je li danas čovjek u medicini dobronamjerniji nego klasični čovjek? To je pitanje dobronamjernosti, pitanje etike, morala, to ostaje uvijek zadaća. Ali zasigurno je da danas čovjek mnogo više zna i o radu mozga, o radu srca, o različitim vrstama krvotoka koji imaju u našem ljudskom tijelu, nego li što su prije ljudi znali. Ali znali su i prije ljudi. Imali su ilum. E sada, budući da vi ovdje o ilumu pitate, ilum se neprestano mora osvježavati. I nad ilumom se mora biti budno. Jedino tu nema mjere, profesore Kariću. Tu nema one sredine na kojoj islam, naravno, insistira. Moramo biti ipak sretni i zadovoljni da kao jedna mala zajednica autohtonih pripadnika islama pravimo iskorake u naučno-istraživačkim projektima. Nedavno je u izdanju Gazi Husrebegove biblioteke te velike riznice znanja na koju smo svi ponosni izašao leksikon bošnjačke uleme. Čitali ste ga, bili ste jedan od recenzenata. Puno je toga zaklopljeno i napisano među stranicama ovog leksikona. Leksikon je na radost svih nas, nastavljaju se istraživanja i evo, na fonu ovoga što ste kazali o Hasan Kafi, Pruščaku, Abdullahu Bošnjaku, da vidimo šta to naši i gledatelji i slušatelji mogu pronaći u ovom leksikonu i zašto nam je on važan. Da, vi naravno spominjete vrijedno djelo od Ahmeda Mehmedovića u izdanju Gazi Husrebegove biblioteke, leksikon, dakle, bošnjačke uleme, da tako kažem. To je impozantno djelo. Ja sam obradovan kad sam, dakle, čuo da je pri kraju taj projekat bio prije nekih 2 godine. I on je objavljen. Praktički sve ono što smo imali prije kod Hazima Šabanovića, sada imamo i još mnogo bogatije u jednoj, rekao bih, osavremenjenoj ili, pa eto, zašto ne reći, moderniziranoj formi. Galerija prije svega likova, raznovrsne ljudske sklonosti, ilumi najrazličitijih, svakako dobrobitnih vrsta. Tu su ovaj stotine i stotine dijela pobrojani nakon svakog autora u bibliografija. To je ono što ovaj, kako da kažem, povezuje klasični ilum u Bosni i Hercegovini sa savremenim ilumom, odnosno povezuje epohe. Mi nažalost ili na radost, ali imamo te epohe u Bosni i Hercegovini koje obično dijelimo na ili prema političkim uzusima. Prvo imamo srednjovjekovlje, vladavinu srednjovjekovnih kraljeva, Bosnom, pa onda imamo dolazak Osmanske imperije, vladavinu Osmanske imperije u Bosni, Austro-Ugarsku imperiju od 1878. do 1918. Potom imamo period
dvije Jugoslavije i tako dalje i tako dalje. Naime, šta ovdje hoću kazati? Ova knjiga koju spominjemo od Ahmeda Mehmedovića, Leksikon bošnjačke uleme, jeste važna što pokazuje prije svega bogatstvo bavljenja znanjem ili ilumom ili naukom. I naukama. Kontinuitet. I jedan, naravno, kontinuitet. To je nešto što je neprocjenjivo i sreća je da taj kontinuitet nije nikad, kao da kažem, baš zastalno bio prekinut. Recimo, mi, baš zahvaljujući ovoj klasičnoj učenosti, imamo tamo opisanu i kod mnogih odrednica, odnosno imena koje je donio Ahmed Mehmedović, imamo opisanu i Alhamijadu književnost. Dakle, književnost, uglavnom, jel'i? Pismo je arapsko, arebica, prilagođeno djelomično za ona slova koje arapski jezik nema. C, ž, č, č, tak dalje. Ali je književnost na bosanskom jeziku. Dakle, sadržaj je pisan bosanskim jezikom. I onda mi imamo praktički prelaženje granica ili spajanje horizonata. Oboje je posrijedi ovdje. I prelaženje granica i spajanje horizonata. A to je ilum. To je tradiranje ilma. Tradiranje znanja. Meni je ovdje važno, recimo, spomenuti da imamo spoj tu jedan. Izuzetan. Savremene logike i logičke istraživanja, recimo, kroz profesora Amira Ljubovića. I imamo šejha Juju. Mustafoje Ljubovića, šejha Juju iz Mostara, 17. stoljeća. I sada imamo, dakako, predstavljene dva svijeta logike, dva svijeta iluma ili izučavanja logike. Profesor Amir Ljubović je bio jako dobro upućen, dakle, i u logiku koju je, kako da kažem, promovirao Wittgenstein i drugi poznati evropski filozofi. I onda gledao je kako da sada novom terminologijom, svježim, pojmovnim, terminološkim instrumentarijem protumači, recimo, logičke spise šejha Juje, poznatog, recimo, Mostarca i tako dalje. To je ono što zapravo nas uči, tako reku, tradiranje ilma i što jedan možemo naučiti iz ovog jedna. Transgeneracijski kod. Ono što je zanimljivo dok listamo stranice ovog vrijednog leksikona, možemo konstatirati, profesore Kariću, da nijedno podneblje Bosne i Hercegovine nije oskudijevalo alimima. Svuda ih je bilo, u malim selima, u manjim gradovima. Pjesme, književna djela, prijepisi, autentični radovi su nastajali na svakom koraku zemlje Bosne. To je zapravo čudo jedno koliki je ovdje i još uvijek je, hvala Bogu, prisutan taj znatiželjni interes bio za nauku, za ilom. Mi imamo, recimo, evo, putopise na hađ. Imamo Jusufa Livnjaka davno, prije više stoljeća, koji se sjetio da ostavi taj zapis svoj na hađ. Imamo, evo, jedno Trebinje, recimo. Ima poznatih alima. Imamo u Nevesinju, bila je škola hadisa i ona je poznata. Da ne kažem, evo, Prusac, prusačka medresa koja je zapravo kafina. Imamo selo Pasma. Sudiće kod Čajnice. I tako dalje. To su sada, to je bila ona razmjena, svjetska, rekao bi, razmjena znanja koja je tada bila sam vrh. Sam vrh. Ja se ovdje sada prisjećam evo jednog stoljeća, baš kad su Osmanlije ili Osmanska imperija kad je dolazila na Balkansko poluostrvo, imamo jednoga biskupa hrvatskoga, Stojkovića, koji u 15. stoljeću odlazi u Istanbul, tadašnji, dakle, još uvijek Carigrad, Konstantinopol, i on traži prvi prijevod Kur'ana na latinskom, koji je
urađen 1143. godine u Toledu. I nalazi ga i nosi ga na crkveni sabor ili koncil u Bazelu. To je neobično, kako da kažem, vrijedno spomenuti tu znatiželju da se ide u neki grad gdje ćeš nešto naći. Gdje ćeš ti nešto pronaći kao knjigu, kao prijevod ili kao, dakle, neki traktat i ponuditi to dalje. Mnoštvo ovih pisaca, evo recimo, o kojima naravno govori i Hazim Šabanović, ali naravno i Ahmed Mehmedović, imate Alameka, Muhameda Musića Alameka iz Sarajeva. Alamek znači mali sveznalica. On odlazi u 17. stoljeću u Istanbul, studira u medresama, završava te medrese, biva ponuđeno mu da bude i profesor, on radi jedno vrijeme tamo, piše izuzetno teške komentare. To su takozvani komentari o sintaksičkim cjelinama Kur'ana, gdje se mora poznavati logika da bi se onda morala poznavati kolokacije riječi ili, kako to kažu lingvisti, riječi se međusobno druže. Mi iz svog osjećanja jezika znamo da ne možemo kazati, ne znam, možemo kazati, ali ne ide drveno, željezo ili ne znam, mokra suhoća ili tako dalje. To su teški komentari Kur'ana. A Lamek iz Sarajeva piše vrlo meritorno te komentare Kur'ana. Mi danas imamo jako velike napore kako protumačiti to što je on u 17. stoljeću napisao. Ja mislim, ilum u tom pogledu je bio u visokim svjetskim kategorijama izražen. Nama danas predstoji ponovna zadaća da čitamo to praktički, to nasljeđe. Često mnogi od nas, kako da kažem, nismo svjesni da ne možemo neke stranice ni razumjeti bez mjeseci studiranja. Mjeseci i mjeseci studiranja da eventualno proniknemo u poruku teksta koja je tamo. Sad, naravno, takve vrste studija iluma toga o kome ovdje govorimo, klasičnog iluma, to zahtijeva i mirna vremena, zahtijeva i kako je to rekao, neki kažu Šafi, imam Šafi, da je rekao, ako hoćeš da studiraš, trebaš imati troje. To je hayat henie, zadovoljan život, dalje, trebaš imati želju i radelil ilm, želju da studiraš. I kaže treće, Ebun Ganiji, bogatog oca, ko će da ti osigura slobodno vrijeme ili neku veliku stipendiju. E, to je nešto što je ovdje vrlo važno kod ovih svih, kako da kažem, oblika iluma o kojima ovdje govorimo. Mi sa približavanjem, recimo, 19. stoljeću, sa približavanjem godine 1878. kada je došla Austro-Ugarska, neobično brzo bosansko-hercegovački muslimani prešli, kako da kažem, na ovaj evropski tip obrazovanja ili evropski tip iluma. Kako to vidimo? Pa vidimo po novim zanimanjima. Postajali su vrlo brzo novinari, vrlo brzo su završavali medicinu u Beču i pravo, ili prava u Beču. Završavali su orientalistiku u Budimpešti, također i u Beču, u drugim krajevima. Tako je poznato da nastaju i prijevodi sa njemačkog, prijevodi sa engleskog i tako dalje. Danas je to sad posve normalna stvar da imamo desetke i desetke dijela prevedeni sa njemačkog, sa engleskog, sa francuskog na bosanski jezik. Uzmimo samo primjer Nerkeza Smailagića. Znate, koji je preveo Špenglera, Propast zapada, sa njemačkog jezika. Dva ogromna toma. Nerkez Smailagić je to uradio.
I to je po mnogima, dakle, kompetentnijim od mene da to kažu. Jer najbolji prijevod Špenglera koji ima na Balkanu, ova naša, recimo, četiri jezika koja razumijemo međusobno, crnogorski, bosanski, hrvatski i srpski. Najbolji prijevod. Ili pak, imamo od Nerkeza Smailagića također preveden životopis Muhameda alejhiselama, islamskog poslanika, dakle, sa francuskog, od Muhameda Hamidullaha je to djelo, u dva toma. Nerke Smailagić sa francuskog je to preveo na bosanski. To i sada je najbolje, što mi imamo, najbolja biografija o Muhammedu alejhiselamu, znate. Dakle, dolazi ovdje sada do iluma koji nam pristiže sa zapada. Pristiže nam iz Njemačke, iz Francuske, iz Engleske, iz Španije i tako dalje. To je važno ovdje spomenuti. Profesore Kariću, hvala vam na ovom ugodnom razgovoru. Ove emisije Pod nebom vedre vjere imaju između ostalog i edukativnu notu koja našim cijenjenim i gledateljima i slušateljima treba ponuditi ovu riznicu iz koje ste vi iznijeli samo jedan dio. Ali se nadati da će projekat u kojem i sami učestvujete u značajnoj mjeri doprinijeti valoriziranju svih ovih doprinosa bošnjačke uleme kada je u pitanju globalna javnost i javnost Europe. Na tom putu želimo vam puno, puno snage, uspjeha i zdravlja i da istrajete. Hvala lijepo. Cijenjeni gledatelji, poštovani slušatelji, bilo je to još jedno izdanje emisije Pod nebom vedre vjere, Islam i Europa u iskustvu Bosne.